Evo, drago da ste došli i da mogu evo, predstaviti vam nekoliko svojih misli koje sam zapravo evo, kroz ovu kampanju koju sam krenuo, prilično ovu kampanju nekoliko dijelova. Jedan dio je svakako regularnost kampanje, drugi dio je moje vizije SDP-a u budućnosti i zašto SDP treba preuzeti odgovornost za Republiku Hrvatsku. Evo, možda sam krenuo ovu kampanju kao Goran Ivanišević na Wimbledon sa pozivnicom. I kada sada vrijeme prolazi, vjerujem da ću pobijediti ljude koji su kandidature iskazali, a pobijedit ću zato jer sam iskren, otvoren i govorim sa srcem. SDP treba otvoriti se, SDP treba biti malo drugačiji, no međutim ono što se dogodilo zadnje vrijeme u kampanji, što ja zapravo govorim, postaje zapravo ovog momenta upitnost regularnosti kampanje, jer ljudi su predali kandidature za predsjednika SDP-a, nakon toga su kandidature odbacili, pa su je opet nakon vratili opet u utakmicu. To znači kao da bi počela Liga prvaka i onda za nakon tri kola bi vratili opet, ne znam, rekli bi njeg, mora igrati i Benfica, za nju smo se zaboravili, ne? Pa prema tome mislim da to nije dobro i vjerujem da jednostavno SDP si ne smije te stvari dopuštiti. Tražio sam odgovornost Nacionalne komisije, tražio sam odgovornost Središnje izborne komisije i tražio sam svakako odgovornost aktualnog predsjednika Grbina koji nije podnio ostavku kao predsjednik stranke nakon gubitka parlamentarnih izbora, a to je trebao iz moralnih razloga učiniti, a to je sad pokazao da zapravo nema zapravo Grbin morala zato jer je stao uz jednog kandidata, a trebao samo imati zadatak regularno po pravilima i pravima provesti unutarstranačke izbore. Dobro je to što sam ja jako dugo u Socijaldemokratskoj partiji, ja imam svoju bazu članova i na taj način mogu, ali pitam se kako će voditi moji kolegice i kolege koji zapravo to nemaju, mislim da je jako, jako teško. Evo ga, što se tiče zapravo mojeg jasnog opredjeljenja, što ću napraviti kao predsjednik SDP-a, SDP je, kao što sam rekao, došao u jedan zatvoren ciklus. U SDP ne ulazi više nitko, ne? Zašto bi ušao u SDP? Koje su SDP, što SDP nudi, koja pitanja i odgovore daje građanima, zašto bi neki mladi čovjek ušao u SDP? Stoga sam vrlo jasno napravio svoj program, napravit ću jednostavno novu kadrovsku politiku. Iz te kadrovske politike iznjedrit ćemo ljude, otvoriti SDP i iznjediti ljude za sastavljanje vlade u sjeni. Što zapravo znači vlada u sjeni? Vlada u sjeni nije samo 18 ministara, tu su zapravo vrlo jasno ćemo znati tko će biti državni tajnici, tko će biti načelnici odjela, tko će biti direktori određenih tvrtki, tko će biti direktori određenih poduzeća u Republici Hrvatskoj gdje je Republika Hrvatska vlasnik, odnosno ustanova. Pa prema tome to je jedan veliki posao i spreman sam se ovog momenta suočiti da to naši moji članovi SDP-a daju mi za pravo i vjeruju, još nisam nijednom dijelu došao da bi neko rekao da ovo je dobro, ovo nije dobro, ovo treba mijenjati i one face koje se non stop su u prvim redovima, mislim da 10 godina gubimo izbore. Nakon 10 godina mislim da nešto moramo promijeniti jer vjerujte mi, a to su zapravo već 2,5 izborna, ajde rekao 3 izborna ciklusa, mi nismo sposobni da sastavimo hrvatsku vladu. Zašto vlada u sjeni? Zato da svakog trenutka možemo dati odgovor i biti spremni preuzeti odgovornost za Republiku Hrvatsku. A ne ono odgovornost samo tako, nego samo da damo jasne prijedloge, jasne rješenja i da iza toga stojimo. Zato ja ovog momenta pozivam tehničare, inženjere, doktore, magistre da prate ovu moju kampanju i da nakon završetka izbora da svi zajedno se implementiramo u sustav. Svako imamo tu i forume mladih, forume žena, forume seniora, međutim nemamo foruma gospodarstvenika. Stoga ću otvoriti forum gospodarstvenika kako bi oni dali isto ideje, jer mislim da je SDP više ne može bježati od ljudi koji stvaraju i koji imaju što za ponuditi Republici, a osobito tih samo 5% gospodarstvenika zapošljava 95% naših građana. I ako napravimo simbiozu između gospodarstva i ljudi koji rade i poduzetnika, vjerujte mi da je to zapravo dobitna kombinacija i tada ćemo dobiti povjerenje naših građana.
odnosno na parlamentarnim izborima morao se osvojiti preko 33% da je mogao sformirati hrvatsku vladu. Ja sam istaknuo i svoje jasne ciljeve da ću sastaviti hrvatsku vladu i bit ću hrvatski premijer. Ali se sjećate, a vi to vjerojatno znate jako dobro, da sam i najavio prije 4 godine da ću ja spojiti cestu od Križevaca do Koprivnice. Ne? I da ću spojiti cestu od Koprivnice do Virovitice i dalje za jednim dijelom za Mađarsku. To je zapravo neminovno. Situacija koja se događa ovog momenta u našem kraju je to da smo mi zapravo zaboravljeni i mi moramo dati jasan odgovor i rješenja kako to riješiti, odnosno mi ne možemo više čekati. Više stanovnici Koprivničko-križevačke županije nemaju vremena čekati. Pa prema... Zapravo znači? To znači da stranka preko 50% ne funkcionira. Stranka zapravo ima problem. Što su radili? Što je Peđa Grbin radio? Što je radio Hajdaš Dončić? Ne? A osobito što je zapravo, moram priznati da sam zaprepašten tom činjenicom da sada na ovim izbornim ciklusima u tim organizacijama neće biti biračkih mjesta. Tako da netko iz neke općine mora ići 20-30 km u neki grad glasati. Postavlja se pitanje, vjerojatno je to isto određena manipulacija, gdje će preko 10.000 ljudi neće moći pristupiti biranju na ovim izborima. Ja sam te organizacije poslagivao i ja ću to pobijediti u Koprivničko-križevačkoj županiji, a ja u svojoj kampanji ovog momenta ne vodam predsjednike da dajem ljudima nadu, ja si predsjednik uz mene, pa zapravo će biti članice članovi uz mene. Ovog momenta na izborima je jedan član, jedan glas i to će zapravo naši članice član odlučivati. A da li imam podršku, vidjet ćete to na izborima i bit će jako velike podrške. Sam nekada podržava 6 županijskih organizacija, onda su me zvali mediji, koji su to 6, ne? I na kraju je to bilo 18 i onda, sad mi sam je niko zove koji su to 18, vrlo jednostavno, samo moram reći 2 koje nisu. Ne? I Zagrebačka i? Nije grad Zagreb, nikome nije dao grad Zagreb podršku, znači da ne bude to izvukli, da nije dobio kešer, ne dobio nitko, ne? Jer nisam mogli se staviti i mislim da je to Zagrebačka. Grad Zagreb i Zagrebačka. Znači, ti možeš slučiti nekog čovjeka koji je napravio povredio statut, išao kontra stranke. To je regularno i to statut će zapravo čak ti daje naredbu da isključuješ onoga koji radi protiv politike SDP-a, radi protiv politike članica i članova stranke. Ali ne možeš isključiti 15.000 ljudi. Znači, mi smo s tim izgubili 5-6 saborskih zastupnika. Mi smo s time isključivanjem izgubili zapravo na vjerodostojnost. Mi se ozbiljno moramo zapitati i preispitat ću te odluke koje je Grbin donio. Mi smo ljudi isključivati, neko nije platio članarinu. Znate kada to znači? Mi smo socijaldemokratska partija. Znači mi na početku nas imamo socijal. To znači, smo došli možda pitati nekog članica, zašto ti nisi platio članarinu? Marko, gdje je problem? A on će reći, pa brate, ne mogu plaći članarinu, imam mirovinu 250 eura, moram platiti režije, moram kupiti hranu, ne mogu plaći članarinu. Umjesto da Peđa Grbin došao i rekao, evo ti 100 eura, jer ja sam saborski zastupnik, imam plaću takvu i takvu, ja sam u toliko i toliko saborskih odbora, evo ti starimo, ja ću platiti članarinu za vas, budi član. Ja ću uvesti članarinu samo evidencijsku, što znači 1 euro, 1 član. Brate, možeš platiti, znači najsiromašnija osoba je tak, ne, u Hrvatskoj može, ako želi biti pripadnik neke organizacije, može platiti 1 euro. Ali gradonačelnici, načelnici, župani, općinski vijećnici, gradski vijećnici, saborski zastupnici, direktori, oni će imati participacijsku članarinu. Što znači da stranka mora živjeti od onih koji primaju, kojima stranka nešto dala. Vama stranka možda ništa dala, ne, vi imate taj svjetonazor. Ne? Pa prema tome, napravit će ozbiljne pomake u SDP-u i SDP će konačno imati premijera, a premijer će biti iz Koprivničko-križevačke županije. Ono što je isto poruka, ne mora ići iz ovog našeg skupa. SDP nije regionalna stranka. SDP se ne može dijeliti na Dalmaciju, na Istru, na Podravinu, na Prigorje itd. Mi smo ozbiljna hrvatska stranka koja mora biti svojeg lidera i na osnovu tog lidera koji mora znati kud ide, to znači ne treba biti najpametniji i ne treba, mora znati tko su ti ljudi koji su
možda još 10 puta pametniji od njega. Ja nisam najpametniji, ali znam ko zna. Pa prema tome i znam upravljati. Dokazao sam se i u poduzetništvu i u vođenju politike. Vi znate sami da sam ja kao predsjednik županijske organizacije sa 4 saborska zastupnika u županijskoj skupštini doveo koliko? Na 10. E tak? Najveća stranka u...